ravnatelj SOA-e najavio, odnosno što smo tražili od ravnatelja SOA-e, nekako istovremeno je i on to najavio kao svoju ambiciju, a i mi to, kada je imenovan, postavili kao standard, da se tako, to nije izvješće, to je stvari jedan prospekt, kako bih to nazvao. Dakle, nešto što javnost malo više približava jednom sustavu koji je nekad bio jako mističan, misteriozan, u kojem je bilo dosta zlouporaba do nedavno i čije dosege i moć javnost u tom mitologiziranju često i prenaglašava i napuhava. To je jedna služba, posebna služba i njezin posao treba biti koliko je moguće jasan javnost. Jasan, dakle, da ljudi znaju kako su procedure. A onda će i razne spekulacije i optužbe da neko nekoga prisluškuje ili prati javnost moći malo sa više argumenata i procijeniti i vidjeti tko, to je jako važno. Jer kad se netko u javnosti, netko iz javnog života, požali da ga netko prati ili da ga netko prisluškuje, to je šteta. Dakle, ukoliko to nije istina, to je šteta za javnost. Neka ljudi znaju što je moguće više, pa neka ocjene koliko je hrvatski sustav uopće moguće zlouporabiti. A ja tvrdim da ga u ovom trenutku nijedan pojedinac u političke svrhe ne može zlouporabiti. Nitko nema tu moć, ni predsjednik Republike, ni ja, ni ministar unutarnjih poslova, jer naprosto previše očiju, jedan mali broj očiju, ali ih je previše, gleda da bi itko mogao naprosto manipulirati sustav. I zato je ovaj dokument koji je objavljen na internetu jako važan doprinos upravo smirivanju situacije i demitologiziranju jedne službe u kojoj radi hrvatski patrioti, ljudi čiji zadatak je da štite nacionalnu sigurnost, da budemo na oprezu, ali nikada u nepotrebnom strahu, jer za to razloga nema. I danas je u SOA-i nemoguće i u bilo kojoj obavještajnoj službi zapošljavati na način na koji se to radilo prije nekoliko godina. A taj način je najbliže rečeno nemoralan. Danas ravnatelj SOA-e ne može prekršiti procedure kako se to radilo još prekjučer, za vrijeme bivšeg ravnatelja. To je nemoguće. Dakle, kad netko otpadne iz procedure, prijema otpada. Tu ne možemo intervenirati ni predsjednik, ni ravnatelj SOA-e. Tako je i u američkoj agenciji.